Danas je svjetski dan kave. Pitali smo građane kakvu kavu oni piju. Pijete li kavu? Da. Kakvu kavu pijete? Razne, volim espresso, volim s hladnim mlijekom, volim s toplim mlijekom, volim cappuccino, volim jako kavu. Kakvi su vaši rituali, kad pijete kavu? Ujutro svakako, pokušavam ne piti iza 4 popodne jer onda baš ne mogu spavati, ali neke dane kad komplicirano nešto radim pijem po par kava dnevno. Pijem. Koju kavu pijete? Ciglicu, naravno. A koji su vaši rituali s kavom, kad ju pijete? Pijem ju jednom dnevno, ujutro, to je onako prva stvar nakon doručka, prije posla. Pijem čistu crnu s malo šećera, bez mlijeka, to je to. Da, pijem kavicu. Koju kavu pijete? Neskavu i običnu kavu, kuhanu tursku. Koji su vaši rituali, pijete ujutro ili kada? Ujutru i popodne. Da, svaki dan puno puta. Kakvu kavu pijete? Pijem, najviše volim kahu, ako znate iz Tesline, ovdje u Zagrebu, Kava Kavana s Maksimira, oni imaju male paketiće koje može se naručiti, preko Volta se naručuju. A koji su vaši rituali, kad ju pijete, koliko puta u danu? Iskreno, onak 3 puta ujutro i vjerojatno još par puta tijekom dana. Volite li kavu? Volim. Kakvu kavu pijete? Bar kafe, ukusna, slatka, dobra, bez nje ne mogu živjeti. A kakvi su vaši rituali? Kada pijete kavu? Ujutro i na večer. Do you like coffee? No, I don't really like the taste. Okay. Volite li kavu? Da. Kada pijete kavu, kakvu kavu volite? Pijem domaću, kuham sam i to je to.